nam slavna, mila si nam ti jedina. Mila, kuda si nam ravna. Hvala njihove obitelji, te sve ratne zapovjednike i sudionike vojno-redarstvene operacije Oluja. Sinergije, političke odlučnosti, želje i volje da se oslobodi zemlja. Danas smo imali prilike svjedočiti jednom sličnom činu u kojoj se doduše nije gubila glava, ali se stjecao ponos i čast, a to je pobjeda naših veslača u nevjerojatnim okolnostima na olimpijadi. Koristim ovu priliku da im na tome čestitam od srca, jer to je bila posebna pobjeda. Današnji dan... I dao Bog da naše pobjede u budućnosti budu upravo takve, bez oružja. Ali ukoliko ne bi bilo tako, tu je Hrvatska vojska. I tu su svi hrvatski građani spremni da svatko na svoj način i svakako ne, svatko na isti način i svatko sa istom snagom i zaslugama doprinese obrani zemlje. Jer prije 30 i više godina neki, kažem, mali broj dobrih ljudi, malo dobrih ljudi, su ipak prednjačili. Danas, kao članica NATO-a, Europske unije, ali prije svega kao moderna hrvatska država koje su sva ta savezništva i prijateljstva samo jedna dobrodošla nadgradnja i neću reći ništa više jer to nije malo, ali ne više od toga, mi opet ponovno u nesigurnom svijetu moramo razmišljati o sebi, o svojim potrebama, o svojim dosezima i o svojim mogućnostima. Hrvatska vojska je tema o kojoj se itekako treba razgovarati u hrvatskom društvu, jer ona nije nikakva otuđena siva ili udaljena sila, kao što je to na kraju postala Jugoslavenska narodna armija, ako ikada je bila narodna. To je narodna vojska, vojska Hrvatske države i hrvatskog naroda. Njezine potrebe trebaju biti javno raspravljane i odluke donošene sina Ired studio s pameću i sa odlučnošću da se provedu. Dodirnut ću se jedne ili dvije tema koje su aktualne, ne ovih dana, nego su aktualne stalno. Mi smo prije više od 15 godina odlučili da ćemo graditi profesionalnu vojsku. Isključivo profesionalnu vojsku. Zadatak težak i izazovan za zemlje veće i bogatije od Hrvatske. Da ih ne nabrajam. Moramo ponašati kao ozbiljni, odgovorni, znam da ovo zvuči jako nabijeno i moćno, ali kao odgovorni domoljubi. Kao ljudi koji za ove stvari odgovaraju. Zalagat ću se kao i uvijek do sada da Hrvatska vojska dobije najbolje i najviše od onoga što može dobiti, ali ne da to mi smišljamo, kad kažem mi, tu ubrajam i sebe, jer sam dio hrvatske politike kao hrvatski predsjednik, i da nekome sugeriram šta bi trebao kupiti, nabaviti i od koga. To nije naš posao. Ovo su misli koje sam htio podijeliti i stavovi, ne samo misli, jer misao bez stava u politici ne znači puno. Kalanska je, apstraktna. Podijeliti s vama i s hrvatskom javnošću pred dane koje nas čekaju, dane ponosa i slave velikih pobjeda Hrvatske vojske koje su se dogodile prije skoro 30 godina i u kojim je jedna velika, u početku u stvari vrlo mala i moćna grupa ljudi narasla do jedne respektabilne i ozbiljne vojske koja je nošena domoljubljem i pameću i brigom za čovjeka i za glavu svakog vojnika. Na kraju, kombinacijom znanja, pameti, lukavstva i sreće, jer bez sreće ništa, oslobodila Hrvatsku koju mi danas gradimo sa promjenjivim uspjehom, ali sa dobrim željama i nadam se sa iskrenim nastojanjima.